Evo nas u Gdańsku, popodne pred utakmicu, ovdje je apsolutno ludilo, vlada odlična navijačka atmosfera, kako među hrvatskim, tako i španjolskim navijačima. Vidimo se na stadionu. Španjolci stvarno su prijatelji, ja se nadam jednom pozitivnom rezultatu. 2-2 bi bilo nevjerovatno, ali vidit ćemo. Ipak Španjolci, svjetski prvaci, evropski, stvarno bi bilo čudo da i mi tu pobjedimo, ali poen bi bio veliki kukuća. Bog Hrvatska, to ćemo nažalost morati reći za 2 dana. Ekipa Patrole do gola je doslovno pokisla, ne emotivno, već na povratku sa stadiona uhvatio nas je pljusak, pa smo morali otići do hotela da se presvučemo, tuširamo, no ipak sada smo opet ovdje u gradu i iako ćemo iz Poljske otići tužni, otići ćemo ponosni, pa ćemo isto tako i posljednju večer u Gdańsku odraditi hrabro i ponosno kao što su to učinili naši vatreni.